sportsko-ribolovna udruga organizira 6. memorijalni kup Darko Lisac Fox, pripadnik znači izvidničke satnije Gromova. Sportska ribolovna udruga se sjeća, znači svaku godinu radimo ovoga memorijalni kup u sklopu grada Gline i hrvatskih branitelja. Evo, ovu godinu je pao na 7.-8. prisutno je znači 9 ekipa. Lovi se udicom na plovak, takmičarski, znači ribolov, vaganje ribe i pobjeda najboljega. Poslije toga nas očekuje domjenak, podjela nagrada i tako dalje. Nazočne, drage goste, oca od našeg pokojnog Darka Lisca, Janka Lisca, sve vas prisutne, evo, posljedine ćemo odati minutu šutnje svim našim poginulim braniteljima, prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu, Gojku Šušku, generalu Bobetku, našem dragom gradonačelniku koji više nije s nama, Milanu Bakšiću, i jedan poseban za mene jubilej danas je pogibija mog kolege jednoga koji je poginuo danas na današnji dan u Slatini. Znači, minutom šutnje ćemo odati počast i onima koji su omogućili da mi danas slobodno živimo u Republici Hrvatskoj. Neka im je večna slava i hvala. Slava. Evo, još jedan put pozdravljam sve prisutne. 6. memorijalni kup Darko Lisac postala je tradicija i naša je trajna obaveza da se sjetimo tog našeg prijatelja, vojnika, brata, oca, djeteta koji je dao život u vojno-redarstvenoj akciji Oluja. Htio bih vam svima čestitati, znači dan Oluje, dan hrvatskih branitelja, koji u ovom gradu, evo, obilježava se već nekih 7-8 godina svim tim sportskim događanjima. Ja kao predsjednik ribolovne udruge Glina i predsjednik zajednice sportskih udruga imam tu čast svaku godinu organizirati, znači, ta sportska događanja. Nadam se da ćete se ugodno sjećati na našim prostorima, znači svi ste već tu bili, znate kakav je ribolov, domjenak i sve ono što ide u poslje ribolova. Želim vam, znači, sportski ulov, nek pobjedi najbolji, vrijeme će nas najvjerovatnije poslužiti, neće biti toliko vruće. Što se tiče gospodine Janko, jel se vi želite obratiti? Evo, dajem riječ glavnome sucu da vas uvede u par, znači, stvari koje ćemo poštivati danas, tokom današnjeg sportskog ribolova. Evo, želje, izvolite. Evo, dobro jutro svima, moje osobno ime, znači kao što je Drane domaćin rekao, dobrodošli na memorial kup Darko Lisac. Lovi se 3 sata, znači tu malo kontaktirajući s vama, lovit ćemo po pravilniku. Znači, po pravilniku se lov mjere dužina ribe i sve, ne boduje se pastrški grgeć, ako uvacite odmah ga pustite nazad. U slučaju da nekom zagrize šara namu, znači važe se odmah, kilaža se piše i pušta se nazad. Sektori su postavljeni, sektora je tamo, B, C.
pripreme su do pola 10, 5 do pola sviram prihranu, pola 10 startamo i lovimo do, znači, 12.33 sata i nakon toga sve ostalo što slijedi. Evo, hvala svima, bistro i možete nastaviti. Bistro! Znači idemo proglasiti rezultate današnjeg memorijala, Darko Lisac. Krećemo sa rezultatima od sektora A. Sektor A, treće mjesto, Branimir Jurinec, Glina 1805. Hvala. Drugo mjesto, sektor A, Nikola Pavlenić, Vidra Budaševo, 1315. Pravika, u zadnjoj sekundi. Okreni se, nije bio. Trojki bio drugi. Bilo moj suđenje. Može dalje. Prvo mjesto, sektor A, Dominik Klepac, Bjelka Sunja, 1390. Bravo. Idemo, sektor B. Sektor B, treće mjesto, Marijan Mihalić, Štuka Topsko, 2215. Hvala Bogu, dragome! Nakon duže vremena. Da, doktore. Da, je to nakon duže vremena. Iće nevrede na autobusu danas. Sve što je smutio. Čestitam, doktore. Koliko se čovjek veseli treće mjesto. Evo. Daj, uslikaj. Ne možemo mi prvi. A on je profesionalac. Šta je s vama? Drugo mjesto, sektor B, Branko Medved, Glina, 3200. Ovo je na mjestanju. Gdje je Jura? Čestitam, Branko. Nedo, kako je ovo na mjestanju? To snima. Sektor B, prvo mjesto, Mario Tomić, Bjelka Sunja, 2405. Sektor C, treće mjesto, Jurica Milunić, Bjelka Sunja, 1705 gra. Drugo mjesto, sektor C, Zdravko Jurinec, Glina 1, 2980. Hvala, dragom Bogu! Sjeti taj bratu kad ne znaš 5 centimetara.
Hoće pa slikati. Sedma sila iza vas. Tata te ne doživljava ni tri. To je njegov problem. Prvo mjesto, sektor C, Jasim Čirkin, Štuka, Kladuša 1, 7000. Ajde da se zamijenimo. Kada se rodio? Ja ću vam dodavati. Znači od trećeg mjesta ukupno. Dobro, sad idemo ekipno. Ekipno treće mjesto, Štuka Kladuša 1, 12 negativnih bodova. Da, neka. Još će on jedan bod. Želja. To je ekipno. Ekipno, da. I na kraju ide pojedinačno. Znači svakom po jednu medalju. Da. One najveće medalje ostaju za pojedinačno. E, sad se poslikate fino koja ekipa. Stanite tamo, tamo, do njega stanite tamo. Drugo mjesto ekipno, Lina 1, 11 negativni bodova. Djeci. Ajmo. Ajmo, ne volite. Uzmite medalje. Ovo ćemo sad staviti. Ovo je možda i... Nemoj pričati. Hvala lijepo. Kad sadim tu pored vas, meni centimetara malo pali. Prvo mjesto ekipno, Jelka Sunja, 5 negativnih bodova. Hvala Jelka. Izvolite. Kod nas je bilo najbistrije izgleda. Sada ćemo proglasiti rezultate pojedinačno. Treće mjesto pojedinačno, Dominik Klepac, Bjelka Sunja, 1390, još jedan. Drugo mjesto pojedinačno, Mario Tomić, također Bjelka Sunja, 2400. I prvo mjesto danas, prvog države ove, a i one kad se vrati u svoje mjesto. Ajde, prečitaj. Čirki Štuka Kladuša 1, 7540. Šta se ti? Ja volim ovo sadnika, ovaj, učio što kada. Stavi ga gore u kući. Paši. Daj riječ gospodinu, zaslaniku, gradonačelnika. Dragi prijatelji, Može malo gospodo! Dragi prijatelji, ribolovci, sve vas lijepo pozdravljam u ime gradskog vijeća grada Gline i u ime gradskog poglavarstva. Evo, ispričavam se u ime gradonačelnika zbog ranije preuzetih obaveza, nije mogao se nam doći danas ovdje. Zahvaljujem se sportsko-ribolovnoj udrugi Glina što je organizirala ovaj 6. memorijalni turnir u ribolovu u spomen na našeg poginulog branitelja Darka Lisa. I drago mi je da i nastojeće vjerojatno oni da gaje i dalje tradiciju tu,
da se okupljate i dalje na ovaj današnji dan i da se i dalje obilježava. Ja se vama svima zahvaljujem, a ujedno čestitam vam i dan grada Gline koji je bio juče, a i ako je od srca, onda čestitam vam i dan domovinske zahvalnosti koji je bio evo pred tri dana, dan branitelja i dan pobjede koji je posebno važno za naš grad, jer evo, za sutrašnji dan obilježit će se predaja 21. korpusa neprijateljske vojske na Brionima, pa tako da evo Gina po tome još poznata, a i nažalost poznata je po tome što je 26.6.1991. nažalost rat počeo na ovom našem području, ali evo meni je još jednom zahvalio se sportsko-ribolovnoj udrugi Glina što se sjeća na našeg poginulog branitelja i nastavite tu tradiciju i dalje gajiti i želim vam da iduće godine okupite se još u većem broju i da vam bude bistrije nego što je bilo danas. Hvala. Hvala lijepo predsjedniku vijeća, evo nastojat ćemo ako budeš zdravlja i sreće nastaviti ovu tradiciju i dalje. Sad vas pozivam sve skupa na jedan zajednički domjenak da se družimo do kasnih poslijepodnevnih sati. Hvala vam lijepo. To sam, kopka. Niste znali da sam ja to? Pa vidio sam te kad te dolazio. A predsjednika ćemo pozdraviti. Ovo je ura specijalna. Ko mi abramo? Dajte pogledajte. Koliko sam ja? Kako ti ja? Da, stavljamo.